Vijeće ministara formira se tako što ga čini 1/3 iz Republike Srpske, 2/3 iz Federacije. Za SNSD to su 3 ministarska mjesta i predsjedavajući. Za SDA, SNSD-u pripadaju 2 mjesta i predsjedavajući. SDA je navodno predložila da se formira još jedno ministarstvo kako bi se riješio ovaj problem i kako bi IDF mogao dobiti jedno ministarsko mjesto. U SNSD-u kažu da je takva matematika neprihvatljiva. Poštujemo odluku Bošnjaka da SDA nosi reprezentaciju Bošnjaka u zajedničkom nivou, ali ne smiju i ne mogu dalje da zadiru ustavne kompetencije i ustavnu jačinu Republike Srpske, a to su 3 ministra u savjetu ministara i predsjedavajući. S druge strane, SDA ističe da je protivljenje aktivaciji mapa od strane SNSD-a glavna kočnica pregovora, te da do sada stranke iz Republike Srpske nisu imale 3 ministra i predsjedavajućeg. To nikada do sada nije bilo i ne znam odakle im takva jedna teza, ali cijenim da na sastanku koji će biti održan iduće sedmice, na kojem bi trebali biti predstavnici sve 3 političke stranke ili lideri 3 političke stranke, da ćemo iznaći rješenje. HDZ Bosne i Hercegovine zainteresiran je za Ministarstvo financija i vanjskih poslova, ipak njihov cilj je, tvrde, izmjene izbornog zakona. Mi smo jasno kazali nešto što je u ovom trenutku najvažnije za Bosnu i Hercegovini jeste promjena izbornog zakona na principima odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o konstitutivnosti, odnosno legitimnom predstavljanju konstitutivnih naroda na svim administrativno-političkim razinama. Zakonski rok za formiranje vijeća ministara je istekao zbog toga što vlast ne funkcionira u punom kapacitetu, Bosna i Hercegovina već trpi posljedice. Zakasnili smo imenovati delegaciju naše zemlje u Vijeće Europe. Mi nemamo delegaciju ni za parlamentarnu skupštinu NATO-a, ni za parlamentarnu skupštinu OSCE-a. Mi nemamo komisije formirane, nema nadzora nad obavještajnom sigurnosnom agencijom. Nemojte vi misliti da je to samo ovo previranje, hoće li Izetbegović, IDF ili Dodik dobiti ministarstvo više. Ja mislim da se radi o smislenoj blokadi rada državnih institucija. U međuvremenu stigao je poziv za sastanak premijerima i predstavnicima Zapadnog Balkana od Njemačke i Francuske, na kojem će biti i čelnici Europske unije krajem aprila u Berlinu.